Voli ste čovjek u jednu kove, je li tako ti? Kome je mom prijatelju je. Evo, muzičar će ti da, čekaj. Da, poli ono što ti zaradio. On je zaradio 100 maraka, ovaj zaradio. Nemojte gubiti obraz za ljudi. Daj, evo. Ko teže ti ovaj instrument? Gdje su bilo? Evo mu je, što je rekao za njega? Hvala vam bilo. Bravo, ljudno, gdje, bravo, majstre. Gdje, hvala. A čekaj, gdje? A gdje, hvala. A gdje smo sad? A gdje smo? Da te ođe niš. Slušaj, sad mi svi... Još jedno vas ovdje, moj brot. Hajde, Nuno, sad ti ispjeva. Koju znaš? Hajde. Hajde. Danas majko ženi. Hvala.